Bismillah, alhamdulillah, hvala i zahvala svim Bogu, gospodaru svjetova, blagoslovljenju njegovom petarku vjerovjesnika Muhammedu, njegovom časnom rodu i drugovima. Allahumme arina ešjae kema hiya. Na početku sam odlučio da citiram ovu predaju, oko koje se također može voditi rasprava, u kojoj Božji poslanik moli od dragog Boga da mu pokaže stvari onako kako one jesu. Ne kako nam drugi govore da stvari jesu. Živimo u glavnom svijetu u kome je čovjek potpuno ospoljen. Nije mu dato prostora da pomire u svoju dubinu svoje duše, u kome je položena njegova svijest, njegovo znanje o Bogu, dakle, njegova sloboda. Zato je moje predavanje možda večeras nešto drugčije nego o predavanju koja smo čuli, uvažavajući naravno stručnost i ozbiljnost ovih ljudi koji su to govorili. Prije toga da se, dakle, ovo je na neki način i u smislu ovoga što je naš uvaženi Red Sulema Mustafa Efendija Cijelić rekao, kad je govorio o dobi, ja sam ovu dobu dakle spomenuo i samo da posjetim da sad imamo aktualnu situaciju kako je u Jerusalim, čuo sam jednog njegovog najvećeg zvaničnika koji kaže ova realnost u Jerusalimu je logična posljedica našeg moljenja koje traje 3500 godina. Vjerujte, draga braća i sestre, tamo gdje ima volja, ima i način. Kažu da je to Einstein svoje vremena napisao, dao nekom konobaru negdje gore u Japanu i da je taj konobar za njegovu izreku danas to bilo 3,5 miliona dolara. Dakle, da tu rečenicu gdje ima volje, ima i način. Glavno je pitanje da li današnji čovjek ima volju da bude ozbiljan u svom životu, u svom govoru i u svom kazivanju, u svom življenju vjeri. Ovo je osnovni kuranski imperativ. Vi znate da se u Koranu na više mjesta spominje kad se govori o narodima koji su prije nas bili, o poslanicima, jer svevišnji moli traži da stvari uzimamo ozbiljno. Tamo stoji ova sintagma i kuveti. Da smo kod Jahja se spominje ja Jahja uzu kitaba i kuvet. Ova riječ kuvet može se različito prevesti kao snaga, moć, odlučnost, ali ozbiljnost. Problem današnjih muslimana u svijetu je što stvari ne uzmeju ozbiljno. Život ne uzmeju ozbiljno. Zato je veliki islamski mislilac u prošlom stoljeću šejh Muhammed al-Gazali rekao, ovdje da citiram na arapskom jeziku, to je njegov neobjavljeni intervju u koji sam došao, rekao je minel mustahil en yakuna jahlu bil hayati dinen wa yakuna al-fashal fiha taqwa. Nemoguće da nepoznavanje života bude vjera, a da neuspjeh u životu, dakle poraz u životu, bude svijest o Bogu. Ovo što se događa narodima, a i bošnjačkom narodu, to je prije svega rezultat njihovog činjenja ili nečinjenja. Ničega drugoga nema. Ako bi sve drugi bili za sve ovo što se nama dogodilo, naravno to njih ne oslobađa krivice, oni su na iskušenju, što su Božju blagodat moć upotrijebili u stvari za koje se ona ne može upotrijebiti, ali mi ćemo biti odgovorni također zašto smo im dopustili da tu blagodat upotrijebe u ono što nije u redu. U islamskom, dakle u nekom islamskom vidiku odgovornosti dželata i žrtve. Dželat je kriv i zločinac je što je uradio to, ali žrtva je kriva što je to dopustila dželatu da uradi, što nije bila moćna, jaka, ozbiljna i što svoj život nije uredila onako kako je trebalo to urediti. Naravno, meni je drago, ovdje je spomenuto, ali ja ne bih želio da to
naglašavam, zahvaljujem se organizatoru na čelu sa doktoricom Dželadom, naravno Restolenim svim ostalima, što su koji spominjali, dakle, 3 ideje, uvijek je u životu odnos ideje i realiteta i stvarnosti. Dakle, mora neko da ima ideju i mora da vidi da li tu ideju u datim okolnostima može realizirati. Ne možemo živjeti u realitetu koji je neko drugi napravio. Mi svi možemo u sebi imati Ebu Hanifu, Maturidiju, ne znam, Al-Kindija, Ibn Sina i tako dalje, ali pred Bogom ja lično ugovaram za sebe. Ne jer u mojoj svijesti bio neko brzi. Ja sam taj koji zbilju svoju pravi. Čovjek pravi svoju zbilju. I pazite, u arapskom jeziku riječ zbilja to je hak, to je jedno Božje imena, hak je zbilja. A u našem jeziku ima ozbiljiti se, znači tu zbilju učiniti životnom. Da ta zbilja bude. Naravno, muslimani danas u svijetu ne mogu svoju zbilju, ne mogu ono što hoće, ne mogu to ozbiljiti, jer je tako njihovo stanje, prepoznaju svijet. Drugi su jači, moćni od njih, tako dalje, njima ostaju neki drugi načini, ali ako nisu drugo, mogu se bar ozbiljiti kad govore o nekim stvarima o kojima, evo i mi večeras, danas i večeras ovdje raspravljamo. Dakle, te 3 ideje koje su tada bile, nisu bile spojive sa tim našim realitetom. Bila je ideja Bošnjačke gimnazije, bila je ideja instituta i na neki način bila je ideja osamostaljenja islamske zajednice. Naravno, ima ljudi, ima i danas koji smatraju da jedna tih ideja nije velika, možda nije ni trebala, to je njihovo pravo da tako misle, kao što je njihovo pravo da misli na ovaj način. Želio bih da objasnim ovaj naslov, u naslovu sintagmu kritičko mišljenje. Dakle, šta to znači? Šta znači ta sintagma? Šta je to kritičko mišljenje? Smatram da ovaj pojam u životu svakog čovjeka predstavlja tu njegovu polaznu tačku, polaznu osnovu. Čovjek u život ne može bez kritičkog mišljenja. Vidite na kuranska ajeta koja govori o tome da čovjek stalno treba da ispituje stanje koje jeste, jer to stanje nikad nije konačno. Njega vazda treba nadilaziti, a da bismo to učinili, moramo realnost koja jest nadvladati. I zato su napisane čitave knjige filozofske i sociološke, odnos ideje po sebi i ideje po instituciji. Ideja za sebe po sebi i ideja po drugom. Obično se do sad u povijesti događa da ideja koja se realizuje, konkretizuje, ona bude iznevera ideje. Zapamtite, velika je razlika kada po istini napravimo nešto i kada kasnije tvrdimo da to što smo napravili jest istina. U kontekstu ovoga je što je ovdje ispomenuto, sve umno jeste realno, ali nije sve realno umno. Sve umno jeste istinito. Dakle, sve istinito jeste realno, a sve realno nije istinito. I takav odnos treba da bude i prema tradiciji. Znači, nju stalno treba preispitivati i to u slobodnoj atmosferi i bez ikakvog ustručavanja. Naravno, ovo povezanost ovog kritičkog mišljenja je sa životom, to je ključna tema. Zašto ljudi u datim trenucima oskupe i odustaju od kritičkog mišljenja? Zato što njihova kritika te realnosti, u čijoj su oni realizaciji učestvovali, nekad bi značila tada i samo kritiku. A čovjek neće da kritikuje ono što je on napravio, što on uradio i onda se bježi od toga. Dakle, mi smo ovdje, kad govorimo o ovom kritičkom mišljenju, mi smo pred jednom životnom odlukom. Odabiremo život u istini ili život u neistini. I naravno, svako će od nas, tako da kažem, na svoj odabrati ono kakav je on čovjek. Dakle, čovjek će odabrati ono što njemu odgovara, onaj koji nije, odabrat će također što njemu odgovara. Sad idem, dakle, i ovaj dokaz, dakle, nisam mislio ovim stvarima da govorim, ali ove diskusije, ova predavanja koja su bila, na neki način su promijenila neki moj hal u kome sam bio. Dakle, ako sam ja ovdje 2-3 sata promijenio neke stvari,
zašto onda godine i stoljeća neće biti uzrok da promijenimo neke stvari koje su bile nečija realnost u vremenu u kome on bio. Evo sad idem konkretno, kad sam rekao za ovo moje predavanje, ono je programsko predavanje, ali molim vas, sve ovo što govorim u formi prijedloga. Dakle, ne u formi norme, nego u formi prijedloga. I takva je bila nekada realnost muslimana. Dobro se sjećam da sam našao neki podatak da je u Bagdadu bilo neki univerzitet. To je možda u to vrijeme, ne znam, ljudi gdje su razgovarali 10 i 15 predstavnika raznih grupacija. Sjedili su i razgovarali o svim pitanjima koja su tada bila aktualna. I nikome to, naravno, nije smetalo. Pošto ja nemam, možete još dugo vremena, mogu 10 minuta, da savjet, da prekinem, jer je ovo napisano i bit će objavljeno. Dakle, ja sam stavio ovdje pod naslov ili moto, tradicija nije djetinjasta i izrabljena mitologija, nego znanost koja je zastrašujuće zbiljna. To je od Petra Šouna, dakle, uzeta mjesto. Islamska tradicija u Bosni i Hercegovini kroz svoju definiciju baštini cjelokupno tradicijsko nasljeđe i muslimansku kulturnu baštinu zaista riječ je o golemoj i raskošnoj baštini ovdašnjih muslimana. Njezino ishodište je u njihovoj bosanskoj recepciji Božje objave, čiji je pečatni vjerovjesnik Mohamed mjesto blagoslov mir Božji s njime i njihovom pristajanju uz njega kao lijepog i najljepšeg uzora. Ovdje se sada nameće pitanje, da li su naši razumijevanje i odnos prema tradiciji koju baštinu ispravni, što znači da je na taj način osigurano njezino trajanje u sadašnjosti, a i u budućnosti, ili su pak pogrešni, što onda znači da se tako prekida njezino trajanje i nastupa njezino uništenje. Nama našu tradiciju ne može niko drugi uništiti nego mi sami. Mi to možemo učiniti. Dakle, ne neko drugi. Rad koji sam sačinio za ovu značajnu prigodu sastoji se iz dva dijela. U prvom dijelu sam u formi prijedloga problematizirao sve češće, pa možda danas prevladavajuće korištenje atributa islamstva. Za raznorodne potrebe zadržavajući se nešto duže na pitanju preispitivanja sintagme islamska tradicija, odnosno islamska tradicija Bošnjaka. Drugi dio, također u formi prijedloga, jeste ukazivanje na potrebu oživljavajućeg odnosa prema tradiciji, gdje se uglavnom misli, ovo je bila kao neka poruka ključna ovdje, gdje se uglavnom misli na umijeće prenošenja tradicije, umijeće, kao što govori u europskoj kulturnoj sferi, tradiranja, jer ovaj glagol tradirati ima značenje predati, poručiti, isporučiti, usmeno prenijeti, raznijeti, vijest, priču, pouku, poučavati ili, kako su to neki već ranije nazvali, to je mudrost i umijeće nasljeđivanja. A ovo je glavna tema savremenog svijeta. Kako naslijediti ono što su naraštaji prije nas imali. Ovi neki stavovi ovdje nisu originalni i tako dalje, ali danas se o njima, o kojima ja govorim, danas se bojažljivo, stidljivo i zato lijepo govorim. U javnosti je sintagma islamska tradicija Bošnjaka širena kao neupitna. Ako se razmotri njezine formalne mogućnosti, to je riječ o bošnjačkoj islamskoj tradiciji, bošnjačkoj tradiciji islama ili tradicijskom islamu Bošnjaka. Te varijante početne sintagme mogu pomoći u razumijevanju to što bi njezin uobičajeni oblik mogao značiti. Ovdje treba naglasiti to pomoći, ali ne i razriješiti važne nejasnoće u njoj. Ključno pitanje je upravo vladajuće mišljenje da je sintagma jasna, te da su i navedene varijante takve. Ono što se čini jasnim, to nam se u životu pokazuje tako često, to je očigledno, pa zato ne podliježe preispitivanju. Opasna je zasjeda i zapaka kritičkom mišljenju. Kaže da šejtan najbolje djeluje gdje čovjeku pažnju usmjerava u pravcu odakle mu ne dolazi prava opasnost ili da se počne da bavi nekim pitanjima o kojim, kao što je danas muslimanski svijet, kako rekao, zaokupljen tog vrsta pitanja. S obzirom dao sam ovdje definiciju tradicije, mada ovdje nije bilo, dao sam i Čitipovu i Evropski,
znanstvenika, ali ovo što ja hoću ovdje da kažem ste je riječ o Bošnjacima i tu ja taj svoj dio završiti. U raspravljanju i sintagmi riječ o tradiciji Bošnjaka, bošnjačkoj tradiciji ili tradicijskom bošnjaštvu. Današnjoj predstavi o Bošnjacima, narodu koji je na početku 21. stoljeća predstavljao konstitutivni dio političkog poretka Bosne, odgovara paradigma drugčija od svih prethodnih koje bi objašnjavale prethodno stanje ovog naroda. Pojmom paradigma, kako ga je uredio savremeni filozof Thomas Kuhn, odgovara složena celina vjerovanja, običaja, stavova, postupaka svojstvenih za neku zajednicu. Kad se pođe od toga, jasno je da su danas vladajuća vjerovanja, običaje, stavovi i postupci među Bošnjacima drugčiji od svih prethodnih. Prvo, nije moguće govoriti o epistemološkoj homogenosti bošnjaštva, a tako i Bošnjaka. Drugo, iako je danas tim pojmom označen uglavnom manji dio bosanskog stanovništva koji se tokom 20. stoljeća pretežno imenovali uz manje ili više njegovim pristajanja napravo muslimanima, malo muslimanima, veliko ili nerijetko neopredjeljenima ili opredjeljenima Srbima ili Hrvatima, nema nikakve sumnje da bošnjaštvo, kad se promatra unatrag, prolazi kroz vrlo različite paradigme. Na osnovu neusporivih historijskih uvida moguće je potvrditi da pojmovi Bosne, bosanstvo, bošnjaštvo u svojim paradigmatskim promjenama obuhvataju razdoblje duže od jednog milenijuma. Kažu čak 40.000 godina. Dakle, 40.000 godina. Da bi taj obuhvat bio shvaćen, nužno je podcrtati glavne paradigme za pojedina razdoblja. Nikada Bosna, bosanstvo, bošnjaštvo i njihova tradicija nisu bili u svojim sinhronijskim i diahronijskim trajanjima bez žive, ovo naglašavam za Bosnu vrlo bitne činjenice, bez žive kršćanske prisutnosti i to u različitim teološkim i ekleziološkim oblicima. I upravo na tom mjestu u Bosni, bosanstvu, bošnjaštvu i njihovoj tradiciji, povezanim sa kršćanskim nasljeđem, nastaje važno pitanje različitog dva vida. Prvi je kršćanski, a drugi muslimanski. U kršćanskom vidiku pojava poslanika Muhameda nije u teološkom kontinuitetu s pojavom Mesiha Isaa, neka je mir s njima dvojicom. Za nju prema takvim tumačenjima nema ni razloga ni opravdanja u kršćanskom nasljeđu, u paradigmatskoj jezgri kršćanka, u Mesiju, Isau i Inđilu. U muslimanskom vidiku poslanik Muhamed je očekivana potvrda i objašnjenje svega što je u vezi sa Isaovim salamom. On je potvrda svega toga što, naravno i ono što je bilo prije njega. Zato je i sve apostolsko nasljeđe poslanika Mesija temeljno muslimansko nasljeđe. Kako je to izričito u Koranu rečeno, i sad citat iz 3. sure, 2. ajta, evo sad ću završiti ovaj dio, kada je Isa u njih osjetio, fama ahasa Isa poricanje, rekao je, ko su moji pomagači? Učenici su odgovorili, mi smo pomagači Božji, vjerujemo u Boga, pa posvjedoči da su mi doista pokorni. Naravno, navodio sam ajeta kuranska koja o tome govori i na samom kraju, čime ću završiti, želim da citiram isto tako jednog velikog evropskog filozofa, čije mišljenje mislim na najbolji način sintetizira sve ovo što smo mi danas ovdje govorili, naravno i ovo što sam naprijed kazao. On kaže, postoje dvije okolnosti koje treba da se uvijek sjećamo istovremeno. Prvo, da se nova pokoljenja nisu neprekidno bunila protiv naslijeđene tradicije, mi bismo još i danas živjeli u pećini. Drugo, kada bi pobuna protiv tradicije, protiv naslijeđene tradicije jednog dana postala sveopća, mi bismo se opet našli u pećinama. Društvo u kojem se tradicija pretvara u kult, dakle u nešto nepromijenjeno, osuđuje sebe na stagnaciju, a društvo koje hoće da živi od pobune protiv tradicije, osuđuje sebe na uništenje. Hvala.